Postupak pred povjerenstvom bit će brže, učinkovitije i transparentnije, a povjerenstvo će se kadrovski, administrativno i financijski osnažiti. Ovim prijedlogom zakona značajno se osnažuje rad samog povjerenstva. U odnosu na tekst važećeg zakona, ovim prijedlogom zakona značajno se proširuje krug obveznika, te se samim time značajno proširuje nadležnost samog povjerenstva. Oko 1000 novih obveznika ovoga zakona morat će transparentno objaviti podatke o svojoj imovini, a nakon isteka svoga mandata neće se moći zaposliti na upravljačkim funkcijama u tvrtkama u kojima su bili u poslovnom odnosu ili su nad njima vršili nadzor ili regulirali njihovo djelovanje. Izdvojio bih neke od novih obveznika, poput predsjednika i članova uprave trgovačkih društava kojima je Republika Hrvatska većinski vlasnik, ali isto tako i onima kojima je osnivač trgovačko društvo kojim je Republika Hrvatska većinski vlasnik, kao i ona društva kojima su jedinice lokalne, područne i regionalne samouprave većinski vlasnici ili većinskom vlasničkom osnivači.